imaš možemo vezano uz inflaciju. Dakle, Državni zavod za statistiku objavio je da inflacija usporava u veljači na 11,9%, međutim i dalje imamo visoke stope kada govorimo o hrani i piću od 15% i energentima od 13,9%. Kako bi na to gledali? Nekoliko stvari moramo znati. Dakle, prošle godine u veljači smo već imali porast inflacije. Dakle, inflacija od 11,9% u odnosu na veljaču prošle godine je daleko više u odnosu na veljaču od prije dvije godine. I to se zbraja. Nije to nestalo. To se zbraja. A mi i dalje nemamo adekvatan odgovor države. Mi i dalje ne znamo koje će mjere biti na snazi od 1. travnja. Ne znamo. Dapače, imamo sad loptanje između HERA-e i ministarstva oko toga hoće li cijena plina rasti ili neće. Dajte ljudi, radite svoj posao. Dajte, radite svoj posao. Što? Bijele liste su odgovor na sve ovo što se događa. Dakle, inflacija raste. Za jučer je bio najavljen novi val povećanja cijena koje se prelijevaju iz inozemstva. A odgovor su bijele liste i priječenje prstom. Bez ikakvih rezultata. Kao što je bilo sa onim inspekcijskim nadzorima koje su onda sudovi u prekršajnim postupcima rušili kazne. Dakle, ovo što vlada u ovom trenutku radi, primjerice sa najavom subvencioniranja najma, ili ova svađa između ministarstva i HERA-e oko poskupljenja cijena plina, ja ne znam da li su oni svjesni, ali već takva svađa dovodi do toga da će određeni trgovci, samo da sebe zaštite, povećati cijene. Dakle, ovo što HDZ radi, direktno utječe na povećanje inflacije. Jučer smo mogli čitati da smo u 5 najlošijih država u Europi kada je inflacija u pitanju. Pa za to postoji razlog. Oni koji bi se s njom trebali boriti, to ne znaju. A alati postoje. Alati postoje. Kako sa strane borbe protiv inflacije, gdje stvari treba pripremiti, na vrijeme najaviti, objaviti da se ljudi mogu pripremiti za taj travanj, tako s druge strane, u onom dijelu koji se odnosi na povećanje standarda. Dakle, u prošloj godini, realne plaće su pale za 4%. To je oko 400 eura na godišnjoj razini. Istovremeno, da se prihvatilo povećanje osobnog odbitka kod poreza na dohodak, građani bi od toga dobili, ovisno o stopi prireza u pojedinoj sredini, između 350 i 400 eura na godišnjoj razini. Dakle, točno bi bilo kompenzirano ono što su izgubili zbog pada realne vrijednosti plaće. S druge strane, umirovljenici. Njihove mirovine su pale realno za oko 3,5%. A još onda treba spomenuti drugu stvar. BDP je u prošloj godini narastao. Realne plaće i mirovine padaju, ljudi imaju manje novca, a BDP države raste. Država ima više novca. Razlika je punih 10%-tnih poena. Punih 10%-tnih poena. I legitimno je postaviti pitanje zašto iz državnog proračuna se dio tog novca ne vrati građanima. Kada se donosio proračun, upozorili smo, u proračunu nisu planirane mjere potpore od 1. travnja nadalje. Samo do 1. travnja. Oni dan danas kalkuliraju i ne znaju što će ponuditi građanima i gospodarstvu. To hrani zvijer koja se zove inflacija. Želite se prvo reći da postoji psihološki... Naravno da postoji psihološki moment, a taj psihološki moment kod inflacije proizlazi između ostalog i iz ovoga što recimo Filipović i HERA rade. Loptaju se. Preko medija. Javno. On nema odgovor što će napraviti. On ga tek sada smišlja. Kad se proračun usvajao, znali smo da novac za mjere prestaje krajem ožujka. Znali smo, upozorili smo, kolega Lalovac je govorio, govorio je kolega Grčić, kolega Hajdaš, kolegica Benčić je govorila o tome, kolega Bakić je govorio o tome. Upozoravali smo, ja sam govorio o tome, pa bilo je evidentno, svako ko zna pročitati te brojke, bilo mu je jasno što tamo piše. Novac nije osiguran za mjere. Oni tek sada kalkuliraju što će napraviti. Rade to javno, pokazuju nesnalaženje, nesposobnost i koja je reakcija? Ugradit će to i taj rizik u cijene. A znamo da kad se cijene jednom dignu, ne idu baš tako lako dole.